Da vas pitamo, primjer danas je na svečanosti otkrivanja ploče povodom donošenja zakona o hrvatskom jeziku, kako vi to komentirate? To je tako cool. SDP bio protiv donošenja tog zakona? Vjerovatno. Pa ima, rezultati glasanja su na saborskim stranicama. Hrvatski jezik preživio je Turke, Avare, Austrijance, Mađare, Mlećane, jednu Jugoslaviju, drugu Jugoslaviju, pa će preživjeti HDZ. Pamtite li da je neki zakon dobio svoj spomen ploču, je li to ovaj posebno zaslužio? Pa rekao sam da je to cool, ne znam što trebam dodati.